Bijemo nas opet u radionci Ninos Garage. Danas jedan interesantan mali motor za početnike. Kimco 125 kubika, jedan cilindar, zrak uhlađen, ubrizgavanje na karburator. Motor je stajao nekoliko godine, nije se koristio, nije se vozio i skoro pa je nov, prešao svega 60 km. Poslije tog toliko dugog stajanja potrebno je na njemu provjeriti neke stvari kako bi se opet mogao pustiti u pogon. Kimco je optički gledajući u veoma dobrom stanju, nije ni vožen. Bio je lagerovan u suhom, ali ima neke stvari koje sam primijetio da će se morati promijeniti. Tako je ovaj ovdje auspuh. Fabrički su stavili ovaj poklopac, ovo sve što diram, to je sve plastika. Evo ovdje možete vidjeti kako se to istopilo. Istopilo se tu, istopilo se ovdje nazad. Ovaj cijeli ovaj top auspuh je za zamjenu. Motor je teško palio. Teško je palio, ovdje je pukao ovaj jedan izlaz za vakum na usisnoj cijevi. Sajla od čoka, od sauga se isto tako izvukla. Pukla je jedna plastična vodilica i to sam isto tako riješio. Evo ovdje vidim da je nožica od kočnice zadnje iskrivljena, negdje je bio naslonjen na desnu stranu. Veoma lijepe boje, lijepo izgleda, atraktivno, moderno. Mislim da uz neke male korekcije i redovan servis da će ovaj motor poslužiti da se fino provoza. Jedan cilindar, 10 konjskih snaga, 125 kubika. Evo ga, auspuh je namontiran novi, umjesto onog starog koji se istopio. I
izgleda jako dobro. Čak i ovaj detalj ovdje u boji motora. Konačno spreman, stavili smo nove gume Michelin sa novim datumom jer su ove prijašnje bile već 8 godina stare. Auspuh stoji kao da je bio tu. Ispravljena nožica, odnosno papučica od kočnice. Strani papučica mjenjača isto ispravljena. Znači nasuli smo i novo ulje, zamijenili smo ulje. Na ovom motoru se često mora mijenjati ulje obzirom da nema filtera ulja nikako fabrički. Spreman je za registraciju, a mi se vidimo nekom drugom prilikom.